Asim Ugljen glumac, talentirani komičar, uz to još ima i literalnog dara. U svemu tome piše na svom Facebooku, ali evo, za promjenu došao naš studio, ispričao nam svašta i sigurno će vam biti zabavno. Hvala ti što se mi došao. Molim, hvala ti što sam mi zvala. Ali evo odmah se nad Bože. nadovežem na ovo, pa to ćete biti umjesto intra, pa ćemo mi fino uh, pošto intro složiti. Friend, ja veslamo po rijeci. I veslamo tako i čujemo nekakvu buku. I kao onak smo planirali ići jedan slap nizvodno i krenemo mi nizvodno vidjeti kako je to buka i dođemo do tog jednog kampa i neka ženska pliva u vodi kre kajaka i shvatimo da nam molu sedam golih žena. Ali goli, kod majke, rođenih i one plešu. I kako vide nas, a, a, a u, i pokriju se. I sad mi ništa, sorry, cure, jebi nismo znali. A gdje je to bilo na mrežnici? Na mrežnici. Ok. I, i, i sad one shvate, ono, ma ko vas jebe, kao, šta sad, zaki se mi iskrijem, a gubite se nešto, počne priča. I mi njima, dobro, cure, super, svaka čast, vašim si imate pivu. I je polude, kao, kakva piva, mi golem, nemamo pivu, bješt. I ništa, odemo mi svojim putem. <hýk> ja napišem tekst o tome na Facebooku, kao, evo, Filip i ja smo veseli, naletili smo na sedam riječnih sirena, golih, Hvala vam, cure. Bilo bi još bolje da stimule tu pivu za nas, ali nema veze, ipak je bilo lijepo vidjeti vaše sise. Hvala. I sad svi ispod pišu, daj šta sereš ti više, jes, 27 golih žena je bilo, baš nasred mrežnice, tebi i Filipu, nemoj brijat. A friend taj Filip koji je bio sa mnom, kojeg sam tagirao, mi piše poruke, rekao sam ti, niko nam neće vjerovati. Ja govorim, što te briga, jel, jesmo ti ja bili tamo, jel ti ja znamo, jel mi vjerujemo, da si se bar sjetio da se fotkamo, šta te briga, što te briga što oni svi seru. Kaj te briga, ti ja znamo da smo tamo bili, da su one stvarno bile gole. Ko vjeruje, ko ne vjeruje, nek ne vjeruje. I tako ti to dva dana taj post cirkulira i svi pišu manje, više, da lažemo Filip i ja, da smo kreteni. Kad javi se neka ženska, kaže, e, to smo bile mi, o, ono, vidjela sam sad tvoj post, mi smo bili na djevojačkoj večeri, kak ste vi nas u stvari, vi kad ste otišli, mi smo bile kao, pa kak su oni ludi, jesu oni homoseksualci, mi gole, oni pivu traže. Jeste vas sa homoseksualcima? Ma nismo, nego Kužiš, i to ti je to, ne, ono, ljudi ne veruju, ne veruju, ne veruju, ono, ne vjeruju jednostavno, sve, sve, im je nemoguće. Ali onda ti se desi da ti dođu ljudi pa po potvrde priču. Dobra priča i bome san mnogih muškaraca. Vama je to bila Fatamorgana, Pa da, ne, mi nismo e, mogli bili sigurni da to istina, ali ne, mi je lašno kako skud sad nasred rijeke i to na nekom pff, bezveznom mjestu gdje nema psa, sedam golih žena. Ni više, ni manje, sedam. Jesu bila zgodne? Ja ni ne sjećam se da te ne važem. Vjerojatno da, jesu, jesu, yes, yes, al... yes. Ne... svaka žena je lijepa na svoj način, od svega, moramo on... tako džentlemenski pocetat. Ovo je moj prijatelj, par dana kasnije opet prolazio tuda i bila je jedna od tih cura sa zaručnikom i ona njemu nešto mahala, ej, ja sam jedna od onih cura što smo se sreli, a on je rekao, ne prepoznajem te, a on je rekla, kako ne prepoznaš reko. rekao, pa sad si obučena, nemam pojma kako. Kak, da ste vidim golu, znao bi ko vas je od onih sedam. I kakav bi odgovor? Pa ona nije baš bilo ugodno, a on je ne navodno. A on je rekao, šta da ja radim, bilo je obučena si. Tako Nije to isti doživljaj. Da. Kaže da stvarno nije prepoznao. Pa već kad smo kod žena i kad smo ovako lijepo počeli, totalno spontano, evo, šta kažeš? Gle, jako si poznat široj publici, svi znamo, znači, kut puklo da puklo, na granici, brojne kazališne uloge, a nije, ima Filmlogi. malo kazališnjih uloga, puno više filmskih, ja ti mislim... Više filmskih, ali dobro, bilo je kazališnih uloga, je, kako je ne? Je, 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 uh, je nešto Ali ćemo se dotaknuti njih poslije, jer ima jedna genijalna priča sa Špirom Guberinom, našom legendom. Evo, da, da. Tako da, uh, evo, ali što se tiče uloga, hvala Bogu, još si dovoljno mlad, pa će biti još toga, će se sigurno uh, stvoriti i napraviti. Uh, hoću reći da sad cijela ova priča o zlostavljanju. Ti si poznat da pišeš fenomenalno svoje male osvrte, pišeš crtice, prispodobe na Facebooku i svi koji prate, evo, pozivam ljude da pogledaju, ima tu i poučnih priča. Sve je to tako iz srca, sve je to tako konkretno, a zapravo i poučno, i poetski, i tužno, i maj, život u malom. Evo, to tako sam nekako doživjela i jednostavno aktualizirala se ova priča koja već traje, od Amerike je krenula mitu, pokret, sad smo vidjeli u Srbiji, cure optužuju onog profesora za zlostavljanje ima i kod nas tih priča, kako gledaš na to? pošto ti od svemu imaš jako o, svoje snažno mišljenje pa evo, da se dotaknemo toga koliko, jeli ti misliš m, m, kako se može tome doskočiti, uopće cijela ta problematika obzirom da si u tom glumačkom miljeu iskreno ne znam, stvarno, moram priznati da ne znam a, a, mislim meni je malo ne znaš konkretno ni jedan slučaj. Ne, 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 ne znam kako bi se... Ne, moram priznat da ja osobno na uh, svoje oči nisam toga doživio i nisam vidio. I kad su krenuli priču o akademiji za zlostavljanju, ja, sorry, akademiju, nisam volio studirati na akademiji. E zašto? Nisam to iskrivo, zato što mislim da je to bilo jedno ukalupljivanje u koje se ja nisam mogao ukalupiti. Akademija zahtjeva uniformirani stav i način razmišljanja, ja to nikada nisam mogao. Tako da ja s akademije ne nosim lijepe uspomene, vrlo su rijetke lijepe, većinom su dosta ružni. To mi je najteže razlog u životu. Da, razlog Prosti, od koga? Kolege, profesori, na koji način su vas? S sve skupati se ja nisam tamo dobro uklopio. Ja sam došao pre star na akademiju. U kom smislu? Koliko Ja mislim 25 godina kad sam pisao glumu. Ja pri toga nisam nikad glumio. To su bili mladi ljudi od 18. preveliki to međugeneracijski jazbi, znaš. Oprosti, a šta si prije završio ili nešto? Prije sam ti ja studirao turizam, ali to, Bože mi pomozi. Ja sam ti samo pio tad i ganju ženske i se A kako gluma, zašto je bila došla? A na no, glumi sam završio slučajno. Ovako, sad ću ti ispričati. E, ja sam bio jako promiskulitetan klinac i onda je Goran Dević, koji je tad bio mladi redatelj na akademiji, koji je postao slavni redatelj, a, a, jednoj ženi koja radila s njim, rekao, joj, trebam za direkt emisiju tipa koji će zbari ženske pred kamerom, ali da nije iskriptirano, nego da on fakat nađe neke ženske vani, negdje po cesti. I rekao, joj, ja stišao razred s jednom budalom, taj je samo ženske ganje u cijelu srednju školu, on ti je pravi za to. I naravno dala moj moj broj. Mi smo ti se našli, skompali, snimili smo taj direkt, onda mene pitao, da li bi on po meni mogao napisati diplomski film? Ja sam rekao, možeš, naravno, na, jer ja smo se mi skompali. I onda je napisao diplomski film i uh, Rakan Rušaj da ti treba igrat mene. I onda nakon, ne znam koliko, par probi, su me oni pokojni Zoran Tadić nazvali da dođem na akademiju. Ja tad nikad u životu nisam glumio. Jesam nešto u srednjoj školi, sitno. Ne, nisam. I onda ti on nazvao mene, da, jel' bi ti došao tu do akademije u sobu 103, ja sam došao u sobu 103, i oni su meni uvali nekog Šekspira da čitam. Kao, ti to pročita, ja si to pročitao. sam su, kaj sad ti to pročite kao da je to tvoj tekst. Dobro, ja to pročitao, onda su neku krleš aj sad to pročitao, sad to pročitao, aj se to pročitao kao da je tvoj tekst, pa sam to pročitao, pa su mi opet nešto dali tako sam tih par tekstova njima pročitao, onda su, su mi nešto domunđavali, došoptavali, rekli može. I onda su mi ponudili da ja glumim samog sebe u filmu. sad ja sam rekao, ali ljudi, ja u životu nisam glumio, nemam pojma, ono, niti me to pretjerano zanimalo, mislim, ok, zgodna ideja, ali to su profesorni glumci, ja sam amater. Ali njih dvojice su ono, kao da, da, ali ti bi mogo biti super u tome, i onda smo počeli imati probaj. Ja sam glumio samog sebe, to mi je bilo dosta teško, glumit sebe grozno, ne? Ali sam imao ludu sreću da sam imao Sretena mokrović Asju jovanović Luku Juričića, Luku Petrušića, sve najakira jakira kao partnere, koji su stvarno bili svi divni prema meni. I većinu su ti ljudi meni govorili tamo ono, pa onak zanimljiv si, komunikativan, brz, pa odi probaj pisat glumu tebi, ono, moglo to ležat. Tak si ta rodila da za glumu. Ja sam dosta na prvi prijem došao, nisam znao ni jedan tekst. Oni su me gledali kod telu šare na vrat. A kako si položio prijeme? Ne, nisam. <laughs> nisam. A ne? Ne, došao sam, uh, jedan moj kolega i prijatelj me spremao, neću ga sad imenovati da ga ne dovedem u neku situaciju, a mi smo cijelo vrijeme <laughs> se razbijali. Umjesto da se spremamo, pa sam ja došao na prijemni i uh, znao sam petrećenica možda sve skupa. A sad se priprema? Ma ne, pa ne znam, pa. sjećam se više šta je bilo, bez veze nešto. Uh, I onda su me nazvali s akademije i rekli, ako ja ozbiljno mislim studirati glumu, da bi se trebao ozbiljno pripremiti, a ne doći tako na prijemni. I onda sam došao na prijemni i bio sam dobar te godine, ali sam se dograbio u... <laughs> u završnom krugu sam se dograbio sa nekim profesorima, pa me to koštalo mjesta na akademiji te mi godine. Kako bi seš dograbio? Jo, ja ti patim od Don Kihotovštine i čak nije bilo smjeru na mene, nego na ljude oko mene u mojoj grupi, baš žene. Jako mi smetao taj način komunikacije, onda sam se ja ustao braniti te cure kako to, vi ovo visoko, školska ustanova, vi ovako razgovarate, ja neću ja tu, ko vas je. I naravno mm. da sam skupo to platio. A onda me mama natjerala da odem na primni u Osijek. Kako, kako Osijek? U Osijeku bio kao studij glume. I onda sam u Osijek. I I onda sam prvo najluđu godinu u životu sa Zlatkom Svibenom. Tamo sam poznao suprugu i tamo sam promijenio sve o svojem životu. Morao sam stvarno iz temlja promijeniti sve svoje navike da bi opstao u tom Osijeku. Da, danas mi fali taj Osijek. A šta se promijenio? Pa postao sam odgovoran, postao sam jako radišan, sve ono što prije nisam bio. Znaš, ja uvijek znam svoj tekst, uvijek dođem na vrijeme, nikad u životu nisam došao pijan, pripit, i išta na setu, osim čist, kužiš me. Ja sam prvi, ajmo se zajebavati, roštati, raditi pizdarije, ali nekad radim, znaš, meni ti posao svetim. Što nisam imao do tad to me Zlatko Svibion, hvala profesore, to me naučio. I taj svim ja smo se u stvari, to je jedan laven hate relationship, ono, maltretirali, mlatili, svega je tu bilo. A kad je onda otkaz, onda sam ja otišao natrag u Zagreb. I onda su bili, ali ti si se najviše s njim svađao, ti bi prvi trebao ostati. Ja sam ne, ne kužite. To je svađa iz ljubavi. To mi stvari volimo. I dan danas smo si dobri. Super. Tako da ste ja slučajno završio na glumi s ceste, a na akademiji nisam bio sretan. Sretni sam bio u Osijeku, makar ni tamo nisam bio sretan. A šta konkretno? Pa akademija zahtjeva uniformirnost mišljenja, kao što sam rekao, jednu ukalupljenost i oni te unaprijed, znaš, odrede, ti ćeš igrat to, on će igrat to, ovaj će biti zvijezda, ovaj će propast i najčešće fulo sve. Najčešće fuloj je sve. Meni, meni su znali ljudi reći da drvo neću moći glumit, da bolje da odmah ispišem s akademije, jer imam malo dijete doma i mi ćemo svi umriti od glada. A koji ljudi? Pa nekakvi ti profesori i to, tako, svega je to bilo. Ali, i nije mi bilo lijepo, nije mi bilo lijepo na akademiji. Ja sam završio samo tri godine, BA, i pobjegao sam glavom bez obzira. Pobjegao sam glavom bez obzira i... Ja sam bio jedini na godini koji nije išao dalje, na pet, četvrtu i petu. I nikad nisam požalio nikad niti sekunde nisam požalio. Ja sam u stvari iskreno, evo, mislim, a vjerojatno moji profesori su toga svjesni, ali evo sad ću to javno reći, ja sam u stvari došao na akademiju po papir. Jer vrlo brzo sam shvatio ono što sam glumački uspio naučiti, zanatski, sam naučio u Osijeku od Zlatka Svibene profesora Vlade Keroševića. Nešto sitno sam dobio od Helene Buljan, Dori Šarić Kukuljice i relativno dosta od Franke Perković u Zagrebu, od Luke Dragića, vi ostali profesori, žao mi je, ako, će, ako vas nisam spomenuo, ali ništa nisam dobio od njih. I smatrao sam cijeli taj pristup glumi pogrešnim za mene. Da se razumimo, nekom to možda paše, meni to nije pasalo. Ja smatram da gluma mora biti organska i mora biti moja. I nisam se nikad uspio ukalupiti u to da mi se od riječi do riječi, od točke do točke na mjesti izrežire i da moram točno glumiti onako kako oni žele. Znači ja čar... nema mjesta improvizaciji? Ne, ne. Ja mislim da je gluma najljepša kad se desi greška i onda je organski odigramo me? Slažem se, da. da. Moraš biti spretan no, e, i imat i... tu socijalnu inteligenciju za... To ti meni uvijek smetalo, da, da, da. to da mora biti točno tako kako se kaže. Jer ako nije tako, onda nije dobro. I... i, i... Nisam bio sretan tamo. Bio sam jako zatvoren u nekom kavezu koji mi jako nije odgovarao. su te blokirali. Da. I, I nisu mi baš puno dali ni prostora. Moja mama je plakala nakon mog jednog ispita iz glume jer je bila tužna da jer smo u tri pol sata ispita ja sam imao jednu rečenicu. A ja si govorio, mama, ali to ti je super. Vjerujem mi, bolje da imam jednu rečenicu, nego da moram tri pol sata drvi te gluposti što ove tjeraju i druge da drve. Ona je bila jako tužna, jer nije mogla vjerovat da ono svi nešto glume, a ja ništa nemam za glumit. A meni tu stvari pasalo, jer nisam bio interesantan, pa su svi kao koga jebe, a ja sam onda snimao jako puno filmskih vježbi i stvari okolo, po skrivečki, da oni ne znaju. Sorry, profesor. I onda sam ja učio zanat tako po setovima, jer sam si rekao da neću nikad biti dio tog sistema, da neću se zaposliti u kazalištu, da me ta priča ne zanima, bi imati plaću. Ja stvarno vjerujem da glumac sa stalnom plaćom je upropašten glumac. Ja vjerujem da glumac koji nije u stanju sam zaraditi na tržištu si je puca u nogu. Stvarno, mislim da je to onda... Pretv... Nikad nisam pušio priču o svetosti glume, gluma nije sveta, glume zabavljački posao, barem meni, kome sveta nek je, meni nije ali sam uvijek dovoljno poštovao i volio da nikad ne pretvorim u činovnički posao. Znaš. A pretvori se onog trna kad uđeš u ansambl. Ja, ja, meni bi se to podijelu. dogodilo. Psi, postoji Postoje ljudi, postoje ljudi koji fenomenalno funkcioniraju u ansamblima, postoje genijalni glumci u ansamblima koji svaki put na novo naprave ulogu, ali ja nisam jedan od njih. Ja nisam jedan od njih. Mislim da bi dobio slom živaca da moram 20 godina svaku večer s istim ljudima na istom mjestu isto govoriti. Kužiš me ja osobno mislim da je to za mene loše, znaš, jedno te isto, jedno te isto. Ja čak volim i u kadru promijeniti malo, ako mogu. Znaš, ono, barem nešto, ako je drugi prolaz, daj samo da nije isto, da nije identično zareza do zareza, jer me to... Mislim da ta opetovanost ubija spontanost. Zato volim raditi sa Žarkom Radićem, jer mi samo ponovimo tekst i ne kažemo jedan drugom što ćemo. Tipa ja mu kažem, e, imam super foral, neću ti reći. Ono me kaže, ja još bolje, ali neću ti reći i onda su u kadru iznenadimo znaš i to mi je najljepše a to mi kazalište tu vrstu spontanosti jer je matematičko nikad nije dopuštalo dobro ali već kad smo kod kazališta da ispričaj ljudima uh, situaciju s kako si uh, se domislio i našu veliku legendu nažalost napustila nas je nedavno Spokun. Spira guberinu integrira u cijeli proces. E, nisam ja. Ne, ne, ne. ne, Uzobi. ne, okay. ne okay. Nisam zasluge. To je ideja Slavena Knezovića. Knezovića, mog drugog filmskog tate, kojeg beskom volim, Slaven bok, bog. Uh, to je Slaven, smislim moram mu priznat. Uh, jako smo razbijali glavu kako inkorporira Špiru u tu predstavu, jer stvarno čovjek imao godina i vidjelo se da je stari umor, i umoran, da mu se slav... ne da ja, realno. Radila se o prosjevu predstavi James Bond. N ne, znači ti dobiješ zadatak da bilo kako predstavu smislite. I mi smo smišljali kako napravimo neku predstavu gdje će Špiro Guberi naglumit i onda je Slaven genijalno rekao a zašto mi smišljamo predstavu koju bi Špiro glumio? Ono, kako ubaci Špiro? Zašto mi ne smislimo predstavu gdje je sve oko Špire okrenuto? Ajmo mi napravi predstavu o Špiri pa ćemo se mi prilagoditi njemu bolje. I onda je tako jedno vodilo ka drugom pa smo smislili da je audicija za Jamesa Bonda, pa sam ja unu špire guberine, ja dođem na audiciju dove njega u kolicima i reći djeda je vani, ali kako ja to kažem, oni me već uvuku unutra i ja sad moram glumiti umjesto njega i cijelo vrijeme pušavam reći dok radim tu tijelovježbu, ali ja sam samo unu kod djeda koji je došao na audiciju. I to je ispalo super, jer na kraju, znaš, kad guramo špiru u kolicima koji... E, da. Pazi, on je bio stvarno ljudi, on je bio fakat star tad. Ja sam bio uvjeren da će se jedva ustati iz tih kolica. I to je trajalo to njegov ustanje. a kad se on ustao, pa to je gorela scena. To je gorilo, taj čovjek je bolje od svih nas. Gorilo ono, on je od jedan puta tog nemoćnog starca postao glumčina na sceni. Da, to je ta energija. Pa je pucao, pa svašta on radi, mislim, svi bili on wow. On je zapravo postao James Bond. On je postao James Bond. Koliko ste igrali tu predstavu? Nije ništa, to ti je jednu večer to se je samo jednu igra. Večer. To ti, uh, U jednom danu se napravi presta igra samo tu večer i to je to, to je takav format. Da, zanimljivo. Zove me drugi put kad bilo nešto ti... da pogledam taj... To je na Bog Festu. Bog Fest je najbolji festival, kazališ u Hrvatskoj, bar je meni. Tamo su ih dobro zabavim. I taj 24-hour play je genijalna To foda. je prava poslastica. Samo još da se vratim na ovu priču i problematiku tog zlostavljanja i tako dalje. Šta bi poručio ženama? Šta bi, na koji način se uopće suprotstavi takvom lobiju, -um miljevu, u bilo kojem segmentu društva? Gled, teško je nešto savjetovati, ali u stvari to treba odjebati da sam ja žena i da mi neko tako dođe za lijepo u šamarčinu. Pa po cijenu toga dostan bez posla. Mislim, ja nisam dobar primjer, ja sve što činim, činim na uštrb svoje karijere, većinu toga. Ja, cijeli karijeru mi si govore, prestani lajat, šuti, nemoj to govorit, zamirit ćeš se ljudima, propače ti karijera, nećeš glumit. A ja si mislim, ma majke mi rađe bi kopao po kontenjeru, nego se tako naguzio ljudima. Fakat, rađe bi kopao po kontenjeru i nikad više u životu kadra ne snimio, nego je ovo govno na žlicu u, za ideju nekakve umjetnosti glume ili neće. Je li ti tako se tako dogodilo da, da se okrenio na peti i otišao na nekakav projekt? Je. je. Ne moraš sad imenovat tako ne želiš, ali u, na, je. na koji način se to izborio se za sebe? Um, jedan kratak fitilj. Radili smo jednu, nešto smo radili, da ne dovedem ljudi u situaciju. I stari su i whatever, njima na savjest. Mm. I bili su jako jako neugodni prema nekoj djeci koja su bila s nama u tom projektu a ljudi oni ti koji su to govorili nisu bili svjesni da ja imam slušalice ušli da to slušam to je trajalo i trajalo i trajalo i trajalo i trajalo i tralo i da mi jebe majku sve je doma sad ću neku glavu razbiti ono pa kako možeš prema djeci od 5-6 godina pa kako su ih shvatili kao ko je to reko kaj ko je to asimilje pa kao kak ti to čuješ pa rekao, pa ti si mi dao slušalice jutros pa kako ne bi čuo Oj, oh, jo. Oh, oh. I onda su ti ljudi sišli dole, pa to nije tako, kako nije tako, pa sad sam slušao što govoriš za djeto ja. šest godina, pa sram te bilo džukelo jedna. Pa zašto sad to tebe toliko smeta? Rekao, pa zašto imam doma djeto šest godina? Pa si ti normalan, zamisli da dijete pošaljem ovdje i da ga tako vriježeš, pa glavu biti očarafio. čarafiju. ja ti I joj su krenuo na pet i I svašta s nama sam urlo ispred. I onda došao jedan čovjek koji tamo radi i zagrlio me sa suzama u očima. I rekao da on već 35 godina tamo radi da taj tip sve živo maltretira tako već 35 godina. Ali da se oni, svi drugi u studiju nisu sudili nikad ništa reći jer on je neka glavonja i kao, znaš, da ih ne skrati za glavu i za posao, kredit, ovo on. I ja sam rekao, ljudi, ali ja sam vanjski, mene boli je briga za njega, šta će on mene otpustiti? Ja sam prodao otkaz. Može Boga moli da ja sad ono na policiju, jer ovo je ono, takav mobbing i buling ukazano dijelo. I tak da, ono, da, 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 jesam, okrenuo se na pet i Svaka ti časta. To moram uvijek kažem svakati čas bilo kojem mom gostu, to mi je nekako iskreno i zapravo time iskažem respekt za nešto što, na način zbog šta, na koji su se ljudi izborili za sebe, to mi je... Pa da, to bi ja zato bi tim svim ženama poručio, on razbiti im glavu, pljunuti ih u oku, prijaviti ih, ne znam što bi vam rekao cure, mislim ja se isto cijelu karijeru borim s krtenima, ljudima koji govore da sam homoseksualac na heroinu, nisam homoseksualac, nisam nikad u životu vidio osim na filmu i kad su se moji frendovi na kvartu odvaljivali. A, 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 svakakve priče sam slušao o sebi i ljudi su mi na mnoge načine pokušavali izbiti poslove iz nogu i to je ok, legitimno ako ih veseli, ali ja vjerujem da neodustajanje i nekakav napor kada čovjek uloži, da će na kraj ipak uroditi plodom. Vjerojatno sam mogao i više glumit ali vjerojatno sam a mogao i manje, kužiš me. A jesi li znao ko Ko ti piše takve, ne, ko priča takve gadarije protiv ne. Tebe? Imam neku pretpostavku, ali nije, mi briga kada da, ti velim. Da, da, to, to, to nije bilo. meni na dušu. A je li ti sad ti ljudi krevelje u facu i lijepo te pozdravljaju kad te vide ili... Naravno da me lijepo pozdravljaju. Te, te to je za koje naj... pretpostavke. su tako to, je, to ti je najgore od svega. Znaš, dođu ljudi pa mi svašta pišu, ali nitko mi nikad nije došao i rekao e, balio, muslimančino, ubićemo te, zaklaćemo te. Ono, da bi mi ovako došao, mano a mano. Razumiješ me? Lako to na internetu lajati Ili u anonimnosti. Ali bez obzira na sve te neugodnosti, recimo taj nekakve neumisne komentare koje ti ljudi šalju, ti sve ostaviš. Znači, da, da, da uđeš, uđeš u polemiku, uh, ne blokiraš nikoga. Ne, nikad. Ne, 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 ne. Uh, mislim da imam dvije osobe na blok listi, ali te su, ti su stvarno bili upozorni da ću ih blokirati ako nastave, jer čak i nije išlo toliko mene koliko ljudi oko mene, znaš. I to je postalo vrlo neugodno na jednu razinu. A razine. zašto si tako nameti takvih nekakvih? Uh, iznosi svoj stav, vrlo si iskren, boriš se za pravdu. A... Znači ono si rekao, imaš taj Don moment. Ali zato što ti je društvo strašno polarizirano, ili si s njima ili si protiv njih, nema sredine. Jako, a ja sam vrlo centristički nastrojen čovjek, ne? Pričao sam tim. Bila je rasprava, baš o meni, gdje su, su desničari tvrdili da sam ja komunist i jer su mi baka i djed bili partizani. Pogotovo baka, heroj. A, a onda su došli a, a, ljevičari, uvrijeđeni kao što mene trpaju među ljevičare, reći, ne, ne, nije on naš, on je vaš, jer njegov pradjed bio Ustaša i predsjednik Hrvokog suda NDH, i onda su se oni zbunili, svi, i lijevi i desni. Kao, čekaj, sad, je on Ustaša ili Partizan? I onda su zaključili da sam ja neprijatelj. Vrlo jednostavno, da sam ja protiv jednih i protiv drugih. A, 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 I onda to ljude smeta, znaš, to je moje mišljenje, naći se vrlo centrično. Ja ne, ne, ne volim se prikloniti strani, ne, ne, ne vidim svijet crno-bijelim. Kužiš me, meni su... I Ustaše i Partizani su činili zločine. I tu završava cijela priča. Da li je ubit? Ja ti ne radim veliku razliku između jednog, pet ili pet milijuna ljudi. Ubio si čovjeka, kužiš me, opljačko si ljudi. I jedni drugi su to radili, da se nalažemo. HDZ je opljačko državu i SDP je opljačko državu. Koja je meni razlika? Nikakva. Isti su. Isti su. Razumiješ me? I, mm, ako nisi ultrahrvatski nastrojen, odmah si protuhrvatski nastrojen. Ako si ultrahrvatski nastrojen, odmah si nacist. To je sve tako jedno glupo, floskulativno razmišljanje... E, teorija etiketiranja se u srednjoj školi sociologije uči kao pogrešna. A ljudi konstantno etiketiraju. Znaš, ako mi je baka bila partizanka, ja ću biti partizan. A ako mi je pradjed bio ustaš, ja ću biti ustaš. Ma neću biti ništa, pustite me na miru. Nema veze s njedima drugima. Idite, glođite se. Ja bih svima dao puške, neko polje, nek se poubio, međusobno nek puste nas ostale da živimo u miru. Da. Ali ne, onog trena kako pišeš te komentare na Facebooku, automatski izložen si time, da, to, ali uđeš čak i u rasprave, u polemiku. I... Da to mi je zanimljivo kod tebe. Znači, imaš energije i vremena raspravljati se s osobom koju ne znaš? Nemam suštinski, ali to je taj Don Kihotovština. Jer nekad nanjušim trunku uh, dobrote i nanjušim zabludu u čovjeku. I onda ti je žao ga I onda mi ga je žao nagaziti, ga ga jer vidim da pođu. se radi ili o neobrazovanju, ili nepoznavanju materije, ili o zatucanosti, ili čemu god. Bila jedna gospođa, nekom statusu migrantima. I sva što ona meni pisala, ja ti tu živim u Njemačkoj, tu migranti siluju male bebe, jedu i za doručak, ne znam što ona meni pisala. I sad ja sam, a neugodna je bila. I dao sam si truda, ušao sam u polemiku s gospođom, to je trajalo par sati ta rasprava s njom, da bi ona danas, bog gospođa Dijana, meni kad ja nešto napišem, došla kao tvoji tekstovi su mi najbolji, kako ti to nemaš. I mi smo si super danas, da, a došla je je da bi me vrijeđala u stvari. Da, da, da. Dao si je priliku i na kraju se sad imate da. jedan lijepi Da, ja mislim da svima treba dati priliku. Da su ljudi da. puno više od floskule i političkih pamfleta kojima mašu. Znaš, ja poznajem prekrasnih desničara i prekrasnih ljevičara. A poznajem i govana među jednima i drugima. Jasne. mi, njihove političke vokacije ih ne određuju kao osobe kakvima jesu. Onda joj, mrzim te elitizam, ono, to, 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 grupiranje u torove, ili si s nama, ili si protiv nas, ono, sad kao, sad svi moramo biti liberalni i ljevo, i ono, ako smo mi liberalni i ljevo, onda automatski mi smo antifašisti, partizanski pokret je super. Nije jebe mu mater, partizanski pokret je bio ono isto koji, mislim, nije, bio je bolje od Ustaškog, da se nalažemo, ali nije bio savršen, ljudi moji, oni su isto ubijali ljude, nakon tog rata to je bilo sveopće klanje ko što su ove klali za vrijeme rata, ovi su klali nakon rata, nemojmo se lagati. Jedni i drugi su ubijali, jedni i drugi su pljačkali, nijedno drugo nije valjalo. Da je valjalo, opstalo bi. Ništa nije opstalo. Ni Jugoslavije, ni NDH, narod da nije valjalo. Neće ni Hrvatska opstati jer nevaljete. ne valjati treba. Ajde, nadam se da će... Ću... Mislim, ja se nadam da hoće. Da, hoću, da, ma jer ja sam Hrvat, ne, i ovo je moja domovina i volim je. Da ne volim, otišao bi van. Kužiš me, otišao bi van i snašao bi se, otišao bi u Švedskoj. Imam prijatelja koji je jako poznati filmski rat u Švedskoj, pa bi zarađio bolju lovu i snio bi film u Švedskoj, koji su faka dobri, Švedžan ima dobru kinematografiju. Ali nisam jer, ovo je moj dom, ja sam ovdje rođen, tu su mi djeca rođena, di da ode. I užasno me smeta, smeta me što, ja mislim da bi čovjek prema svojoj domovini trebao biti najkritičniji ako je voli. A ako si kritičan prema domovini, automatski si antihrvatski nastrojen. Ne, ja mislim da bi baš mi koji volimo ovu domovinu trebali prema njoj biti najkritičniji. Da bude bolje. Kužiš me, da bude bolje. Ukazivati na anomalije, na sve ove i probleme su se s nekim stvarima, a isto tako, ali sve u dobroj namjeri, a ne da se pljačka i da se rade stvari koje su, koje prolaze ispod radara i, to sve i pod... da se ljudi dijele na ove i one, a zapravo zašto? Upravo to. Kužiš. Svako ima drugačiju povijesnu obiteljsku situaciju. Treba osobu sagledati u tom kontekstu i razumijeti. I Naravno. pokušati razgovorom doći do zajedničkog nekakvog zaključka, odnosno ne z... razjasniti stvari. Ali? Upravo to. Amo se složiti da se ne slažemo. Znaš, ja najviše volim kažem ti komunicirati sa neistom mišljenicima. U stvari, najviše cijenim ljude koji se sa mnom ne slažu u stavu, ali se lijepo razgovaramo. Bez povišenog tona. To mi je kad tako. I bez ureda, takve... i, bez, i, bez, i bez... Moj najbolji prijatelj, čovjek mi je brat po mlijeku, poput rođenog brata mi je blizak, Vladimir Gačeša, najpametniji čovjek kojeg sam nikad u životu upoznao. Ja mislim da se u životu nisam s nekim različio toliko puta u koliko s njim. Doslovce. Ali mi smo dan danas naj, naj, najbolji prijatelji. I kad god imam situaciju s kojom ne znam što bi, nazovem njega jer mi je on ono off mišljenje, drugačije od moga, gdje će mi on pomoć razrediti situaciju. I ja njemu, ako me kužiš. A ne možemo biti različiti. Ne postoje. Ono. Mi se uvijek zezam, meni uvijek kaže, kad se jednog dana, ako se kandidiraš na izborima, ja ću ti pomoć da pobjediš, ali onda ću odmah prvi dan kad postaneš vlada i premijer, ja ću preći u oprobu, jer tebi treba oproba poput mene. Jer ja ne mogu biti uz tebe onda. Dobro je si razmišljao o politici? Ne. Karijeri. Ne, mi se znamo zezastim, ali ne. Ne, ne. ne. dobar se govornik, moglo bi... Joj, hvala ti, i, i, ali... M, da ja mislim da Hrvatska ima t, i, i teoretsku šansu izvući se iz hobotnice u kojoj se uvukla, možda bi čak i probao se poigrati s time. Ali mislim da je nepopravljivo mislim da ne popravljaju dok cijela ta stara vladića garnitura ne umre. Sorry, dečki, ali fakat su ništili državu. Mislim da to ne mislim da je to uzaludan trud. Mislim da je uzaludan trud, jer i pol glasača, nema što pobjediti. Nema što pobjediti. Ja mogu osvojiti sve druge glasove, HDZ će ih uzeti i pol. Sve mogu osvojiti i pol, će on imati sigurno. Ja ne, ne možeš im ništa. Dobro, ali u nekoj doglednoj budućnosti nikad se ne zna. Ko zna, možda Možda još više nikad mlad, neću Još si mlad, još si mlad, još ima, A, ima, svoj uši. ima, još, nikad ne zna šta će ti se okrenuti u glavi. Um, ajmo, molim te, dotaknite se malo iz liječničke si obitelji, to mm -hmm. je um, meni fascinantno. <laughs> da, nekakvi neurokirurzi, stomatolozi, svega tu <laughs> Tate, kod tebe. karijalni kirurg, ali on je Pardon, rovni. da, da, da. I kako, evo, društvene znanosti završio se u glumi. Kako oni gledaju na to? Znaš, ono, obično iz lješničkih obitelji krene se nekako očaj i stopama. Pa nije tata baš bio duševljen time, ali podržali su me. Hvala mojim roditeljima na tome. Podržali su me. Moram ti priznat da ja nisam čovjek za medicinu, što mi je žao. Ja medicinu smatram najčastnijim pozivom koji postoji. su znanost, medicina znanost, znanost smatram vrhucem ljudskog logičkog razmišljanja, volio bih da mi djeca budu znanstvenici jednog dana, makar neka budu što god hoće, ne bih volio da budu glumci i nisu baš bili oduševljeni time. Ali netko je morao biti crna ovca u obitelji ja nemam tu vrstu odgovornosti u sebi da bih mogao skrbiti za tuđe živote. Tako da svaka njima svima čast, ja to nikad ne bih mogao raditi. Nikad. Ja ti imam problem ono ak fulam repliku u kadru, meni je tak neugodno, a ne desi mi se često, ali baš me sram bude, kao da sam neko gubio, ono, i mislim, jeva, mislim da sam, ono, došao nekog, dao sam sve od sebe, on mi je umro, pa otišao bi kući iz tri vrata bi si stavio. Da, da, da. Tako da nisu bili oduševljeni, s vremenom su se naviknuli i to je okej, okay. netko mora biti crna ovca među ja nama. Jesu zadovoljni, jel te gledaju, jel kažu? Ne gledaju. Ima mali žica za glomu. Ne gledaju, mislim da ne, ali m, mogu ih shvatiti, ja sam im sin, znaš. Jedan put me tata probao gledat, pa rekao, meni je to tak teško, ja te znam, ti si moje dijete, ja ne vidim glumca, ne. A plus, ja mislim da nisu baš uh, uh, zainteresirani za gledanje takvih stvari što ja radim. Dobro, ali sigurno su negdje u dubini duše ponos. Ajde. Ne, ja, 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 vjerujem da jesu. To, to sigurno da i... Ja, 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 vjerujem da jesu, samo to nisu ljudi koji bi dolazili na moje premijere i tako nešto. Dobro, moj otac uopće ni ne voli javno kupljeno, ne voli biti javna ličnost, uopće ne voli da ga se spominje, sorry tata. Tako da ja to kužim, on je vrlo introvertan čovjek, potpuno suprotnost meni. Uh, uh, tako da to nije ništa čudno. Makar moram ga pohvaliti, došao mi gledati, a je to i to mu se dopalo. Rekao da mu je to bilo dobro. Eto dobri. vidiš. Eto, tako, moram, moram Znala sam da mora biti ne ne, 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 moji roditelji su vrlo suportiv, samo to ne znači mm. da će gledati sve moje, ko što... Da da, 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 da. Ja imam kolega kojima mama i tata gledaju sve, idu im na premijere. Čak ne bi to ni volio, da ti iskreno Ne bi to ni volio. Mislim da meni ovo zdravo odnos, znaš, ja radim svoje, oni rade svoje. Njima je bitno da ja ne umirem od gladi, moja djeca i žena, niko ne umire od gladi, tako Ma, je to Hvala okre. Bogu, da. Uh, znaš što mi je genijalno? Jedan status kojeg si napisao o uh, ljubljenju. Šta ti je najgore na filmskom setu? To si tako slikovito opisao i između ostalog spomenio se da ti nije problem snimi kaskadersku scenu. Samo me zanima u kojem filmu si to snimio kaskadersku scenu. Snimio sam u puno toga. I u serijama. Hoćeš vožnju, hoćeš pucanja, padova, skokova, čega god hoćeš. Često ja, ako imam neke kaskaderske scene, pokušam to sam napraviti. Ne? Koliko god mogu, znam i umijem. Mislim, to me pali, ja to volim. Ja, ljudi, ja sam fakat mali, ali volio recimo... Ali žilan. Da, ne, ali Preta. recimo volio, volio bi glumiti u filmovima. Ljudi žele glumiti Hamleta, ljudi žele glumiti tela, Ja ne bi glumio Hamleta od tela da mi život ovisi o tome. Glumio bih Jaga, glumio bi duha Hamletovog oca. Ja volim male uloge. A, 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 ali bi volio snimat akcijske filmove, ono, ja sam od djeta 80-ih odrastao sam na Bud Spenceru, Trance Hillu i slične ekipi i volio bi ono, tš, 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 malo se šaketat po kadru i to, ali to kod nas nitko ne radi. Što mi je žao, ja nemam baš nekih velikih umjetničkih aspiracija, mislim, nije da nemam, volio bi ja nekakve umjetničke stvari raditi, ali suštinski, su ja sam ti zabavljač. Ja bi volio raditi akcijske filmove, komedije i takve stvari. Kao što većinom i radim. Sad, zato samo mi je žao što nema više akcijskih filmova. To imaš, voli onako malo. Pa puca, pa... A, rane, pa... Ha, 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 ha. Pa stenjem, pa mi je teško. Dobro, bilo je broj 55. Broj 55. U, to je bilo divno snimanje. I to je bilo jako teško snimanje. To je trajalo beskonačno. Tamo smo spavali s tim čepovima u ušima. Stalno su neke eksplozije bile. I to je bilo super. To je bilo tako lepo zaraditi. To je najljepši film koji sam ikad radio. Najteži, ali i najljepši. Mm. Ali to je zato kad smo radili s Krisom, koji je moj prijatelj, i oni stvarno kupuju ekipu frendova I mi smo se tamo baš ovako svi slagali. Naš, ono, ta, naša satnija, imali smo poslagane prostirke na podu u nekom vatrogasnom domu i bilo je hladno jako. I onda bi, ne znam, kažu Cindrić, Bogdan, na set. Onda oni odu na set. Ugljen, Knezović, slobodni. Onda mi legnemo, onda ja ležim. Pa me onda Gogo budi, Asime, Asime, moraš na set, a ja ću leći, onda mu ja dam mjesto. Pa onda on kaže, ja ću ti ga grijat, pa se ja vratim, pa ja njega dignem, Gogo, Gogo, moraš ukada. kada. I to je bilo divno, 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 divno snimanje, taj broj 55 uvijek pamtim. Da, i dobre kritike je dobio film. Je, to, je, to je dobar film. E, takvi bi film, ne, ne domovinskog rata, ono, akcijski bi film volio snimat, ja volim. Dobro, nadam se da će biti, držim fige, nikad se ne zna. Da, ne radi to niko kod nas, nažalost. Kod nas je još uvijek m, sve rumski film. Mučno, ha, teško i dugi kadar. Možda ne bude nekakva koprodukcija. Ko zna. Ja bih volio da više komedija radimo recimo u Hrvatskoj. Ne, za, ne, da, ne, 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 ne da ja glumim u njima, nego volio bih gledat. Kužiš me ono, volio bi malo više komedije vidjeti jer... Živjeti u Hrvatskoj je drama. Živjeti u Hrvatskoj je drama. Fakat je. I onda još na to gledat teške drame, to... Ne, dosta. Da, taj, nešto slažem. da se razveseli malo. Slažem se. I onda pogledam, Bože Da, Božu dobra za i dobra sprdnja, o, mogu ti popraviti dan. Upravo to, i onda si mm. pustim film koji ću se uvijek vraćat. Uh, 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 tko pjeva zlo, ne misli, nisi. Pa daj mi tako nešto da gledam, da budem ja sretan, da pjevam sa... Da govorim Ine Gžnidaršiću, idem u abesiniju da se smijem tome, da sam sretan i opušten tih sat i pola, mm. ne da... Dođem iz drame, doma u dramu i onda opet gledam dramu. Da. No, to je, to je, malo. je stvarno prekrasan klasik. Dobro isto kao što mi Dalmatinci volimo malo misto, velo misto, volim ja. to je, volimo. Kuda Pa da, ovom, naravno, ovom, ne. Ovom, sve su to Gruntovčane volim. volim. Da, ljudi da, kažu da, gruntovčani pritima super su gruntovčani, ne? Da, sjajme, sjajno je zapravo. Zato valjda kod puklo da puklo uspjelo tako, jer je to bilo nakon dugo vremena nešto humoristično, ne, dobar stvarno humor, da, dobar humor, da. ne? To je dobro odlično napisano. Vlado i Mirna svaka čas napisali ste vrhunski tekst i na granici su za su napisali meni meni kud puklo da puklo bolji tekst. Da, zato ima uspjeh onakav ko je, kada, je, jer Stvarno je. Ja sam čak bio uvjeren da to neće dobro proći. Jer sam mislio da Hrvati neće to htjet Da neće tu vrstu humora popušiti. Ugodno sam si znadio na kraju. Zašto ne voliš snimati ljubavne scene? Zato što mi je neugodno. Meni ništa nije neugodno. Sad ću ti se tu skinut gol i gurnut ću si... O, neću si gurnut ovog guzicu jer će me bolit. Ali ono, gurnut ću si prsto nosi skinut se gol. Ali ne volim to. Zato što je to ljubljenje i seks užasno intimni činovi. Kako to izgleda na, na setu scena seksa? Evo, dosta se ovak. Evo, dosta se ovak. Dobro. Tu su ti rasvjeta, tu su kamere. Dođite, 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 dođite. Ne, molim te. A hoću pokazati, morate im pomoći, ljudi, dođite. Dođite, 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 cure, ozbiljno. Ovdje ti drži čovjek svjetlo. Dobro. Ti si u krevetu i ležiš na i čekaš da ti dođe ljubavnik. Onda dođe bumer, a on ti stane tu, vidi, ovako. A onda iza bumera stoji ovako... gol na krevetu. Tip sa kablom, da. I onda ovaj mladi gospod tu sa kamerom ti dođe ovako ovdje. I onda ja dođem ovdje i sad smo mi intimni. A tu su svi ovi ljudi oko nas. I tebe netko platio da poljubiš mene i mene netko platio da poljubim temu. Pa to je kontra svakog seksi pila ičeg intimnog na ovom svijetu. To je toliko grozno to za raditi. Ti... Razumiješ me? I kao sad, mi smo ljubavni par. A tu nam je frar između nas dvoje ovak, stoji frar i mi se sad tu kao spontano i opušteno ljubimo i uživamo jedno u drugom. Ma tresemo se i ti i ja, je to grozno neugodno. Joj. I razumiješ? Da, uža, malo je, malo uža. je, ne znam, ali čekaj, ta nelagoda. Dobro I Sad, je istina da su te scene izražirane na način da točno tebi redatelj kaže, ruku ćeš staviti tu, tu i tako dalje? Ili tu ima mjesta improvizacije? Pa ne ima mjesta improvizacije, znaš, ne može ni redatelj baš sve odrediti. Ali ti hoću reći, to je neugodno. Da. Ja sam plaćen da ljubim ženu. Pazi, to je prostitucija, suštinski, ne? Ono, da se ne lažem, ona je prostitutka, ja sam prostitutan, kojeg je neko, neko je dao Dobar. novac da bi ja nju poljubio. Što god ja mislio o njoj. I njoj je neko dao novac da bi poljubila mene. I onda još svi ti ljudi oko tebe. Kao se preživio snimanje tih scena? A pa preživiš, ne? Pa to dobro, to... da, tu Jed... što je posao i gotovo. Te... I onda, sad pazi ovo, to je puno prije mi tu pokreta i svega. Ja tebe ne znam suštinski, ne? I sad ja ne znam, mi glumimo i kao seksi, ja te moram primiti tu za sisu. Ali ja ne znam koliko te smijem primiti. Šta ja znam, možeš ti nakon seta reći Asim je silovo u kadru. Ne, kažem ti puno prije tog mi tu, a ne? Da, da, Reći šasi iskoristi priliku i znaš kako me stisnu, nije trebao tako jako. I onda ti ja jako pazim ono što manje uvijek s tim curama, kao ajmo mi cure fingirati, krenut se u kadru, znaš da se ne vidi to jer ne, želim. Pa je ne bilo tih situacija da su tvoje kolege neke kolegice optužile da su bili prenapasni da su iskoristili momenat uh, jesi čuo ne, onako jesam, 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 čuo sam u kularskim pričama, nisam da, stvarno da, da, nisam, javno. ja nisam snimao uh, ja nisam snimao ljubavnih nisam snimao uh, takve serije, ni filmove ljubavne me pretjerano tako da nisam ni puno vidio takvih scena u karijeri učinući to humorističnije dramske serije, a, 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 ali sam čuo kularskih priča, da ono, kao ovaj me zgrabio, pa me ovaj, pa me onaj. Što, vjerojatno je dobar dio toga istina, znaš. Ali ja, ja stvarno osobno nisam tome se doći. Da jesam, ja vjerojatno bi sad ograbio s nekim, jer sam tako glupi Don Quixote, ne volim da se nikog maltretira, ne. Ali kažem ti, to, to je mi jedino neugodno. Ne volim to, ono, klonim se toga ako ne moram. Pogotovo, jedna trauma. Bio sam prva godina glume i dobio sam u jednoj seriji. I glumio sam s jednom poznatom našom glumicom, s kojom sam danas dobar. Uh, I strašno je volim i cijenim. I odlična je glumica. I nismo trebali snimati taj dan. I digli su na sobe u pola šest ujutro. se da nešto se, ne znam više šta je bilo, da bi mi mogli doći snimiti tu neku scenu. I sad to je prva scena koju mi snimamo zajedno. Ne znamo se. Ne znamo se. Ja znam nju, ona ne zna mene. Ja sam dijete s akademije. Uh, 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 I ona je na su je digli dovoljno na set. I ja sam na drkane, sam umoran i doveden sam na set na kojem nisam trebao biti taj dan i vani pušimo i me, prolazimo te tekste. Ta scena nije, nije seksualna, ali ima neku poljupca, nešto kao mazi. pol, obučeni smo manje više. I vani pušimo i me, prolazimo te tekste i ona mi kaže, slušaj, ne ti Bog da me pipneš išta više nego što treba. A sad ja sam klinac akademije, ono, nemam pojma o glumi, nemam pojma kaj radim, to mi je ono, prvi ili drugi profesionalni set u životu i ozbiljna glumica mi kaže, ne ti Bog da me pipne. Ljudi, ja sam ju ovak dirao u kadru. Jer ono, šta znam, ona ono, ono... Da reći ja si me tamo drpo, a ja hlinio, nemam pojma šta sam napravio. I od, ono, ne volim, ne volim to. I, i njoj je bilo kasnije neugodno jer je shvatilo da na me nagazila i ta scena ispala grozno, grozno. To je najgora scena koja se životu snimio, ovako sam bio drve, ne? Da je slučajno negdje ne dotaknem. I... Da, indirektno to je na neki način totalno izblokiralo. E, kužiš. I u stvari da. od tad ne, ne, volim. I, a i neovisno o tom iskustvu ne bih volio. Ne volim to. Ne, potpuno mi je neprivlačno ono sad se mi ljubimo i svi to gledaju. Kao onda mi se digne. Di, ono, ono... Ma super, stvarno si iskren i ono, šta reći? zato si me Šta reći? Ma dobro, znaš kako ljudi često u javnom prostoru sebe predstavljaju boljima nego što jesu, ali... E, ne, ali, ljudi, ja sam da. najgori, tako da smo mogu ugodno iznenaditi. Ponekad. Nema veze, sve to daje slojevito svoje ličnosti, ali u suštini si uvijek za pravdu, Jesam, a i zdravo je nekad malo i poludit rekla bi jedna moja prijateljica mm. učinila sam nešto dobro za svoju štitnjaču ne e. valja puno mučat ne. kako bi mi u Dalmaciji rekli e da, ja bi na guzicu progovorio I šta ćeš? Znaš, jer nisu svi ljudi jednako objektivni ako su nešto zeznili spram tebe, mene, da oni to promisle da kažu sorry stara te dvije riječi rješavaju sve nema da. konflikta, e to... ali ljudi nastavljaju dalje dalje po da. svoju da, da, da. dok osoba na koji način ne reagira i onda se čude šta je njoj. Nismo svi isti. Ne, Neko ali... je tolerantan, pusti jedan put, pusti drugi put, pusti treći put. Netko pak nije. To znaš sve sam. Naravno, Neko ne, ali... poludi odmah, a opet nije u redu. On civiliziran u svijetu poludi to odmah jer će te da si lud, da si konfliktan, da si bezobrazan. I sad kako podvući tu crtu i uskladiti se sa svojom osobnošću da štitiš svoj integritet i svoje granice. To je... Slušaj čuku, slušaj srce, niš drugo. Slušaj srce, slušaj bravo. srce. Ja, ja tako cijeli život funkcioniram. Kad ne znam što, slušam srce, pa šta se desi, desi. I da. treba znat reći o prosti, kad zezneš. Ja da, recimo s tim nikakvih problema nemam. Da, kad za serem, ja sam zastor, prvi ću se posut pepelom. Ne. Da, da, Stvarno, da, da. nemam, nemam nikakvih problema s tim. Ja kad za serem, zastor sam, sorry, nisam htio, ili sam htio, najčešće nisam, ali nekad se desi da jesam, pa mi bude kasnije žao. Uh, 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 ali samo treba reći o prosti. I začuđujuće koliko je to čarovna riječ. Je, je, čarovna riječ, slažem se ti si pravi mangup mekog srca. I kao takav, sad mi reci još kako si osvojio svoju dragu suprugu, malo mi priča o svojoj dječici, Leila i Dino, ili <laughs> Je. tako, i svojim hobijima. Znači, imaš enormnu količinu energije. Veslaš, skijaš, pa kako to? Ali krenimo redom. Prvo ova prava storijanska pitanja. Uf, ok, ovako. A, žena i dica. Kako sam osvojio suprugu? Ne znam da te ne lažem. Ne znam, stvarno ne znam. Nikad da. mi to neće biti gdje e, se se poznali Na akademiji, u Osijeku. E, god poznaje meni, moju suprugu, svih čudi, kako ste vas dvoje završili zajedno, ne postoje. Da, jer ona je moj antipod. Tamo gdje sam ja bučan, glasan, ultra ekstrovertan, ona je introvertna, tiha, mirna, dobra. Znači, ne možemo biti različiti. I u, u stvari ona osvojila mene. Doslovce. Znaš kako se kaže, žene biraju, ne? Ona je mene zabrala za supruga i to je kako završilo. I hvala je na tome. Mo je bolje izabrat, meni je drago da je izabrala mene. <laughs> A, jer sam ja jako sretan čovjek sa svojim suprugom, puno te volim dušo. U stvari... Pozdrav! Marta. Ona uvijek poludi na to jer spada grozno i romantično, ali ona je nije me zaprosila, ali ona je meni dala do znanja da će on nju ženiti. Ja sam joj se smio. <laughs> Kao, pa neću ja nikog Nikog, Ne tebe, nikom neću ženiti. Kaj ti je? Ali onda sam rekao, ajde sad da ti dokažem da te neću ženiti, grozan sam bio, uzao sam pa, olovku i papir i rekao, sad ću na ovaj papir staviti pluseve i minusove. I sad švijet, ću vidjeti, toliko imat minusa da ćete, vjera, ću te vjerojatno prekinuti s tobom. I onda sam počeo to stavljat. I onda sam negdje na pol tog papira rekao, u pa ja ću tebe ženiti. Rekao, porekla sam ti. Fakat hoću. I to ti je to. Genijalno, mudra žena. Lumica isto. Je. Lumica je Lutkarica puno bolje glumice nego što ja ikad biti glumac. Žao mi je što... Uh, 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 m, žao mi što nije malo više pokazala taj svoj glumački talent. Ona je stvarno nešto mi supruga, genijalna glumica. I puno bolje osoba nego što ću ja ikad biti. No joj. A je Pa lijepo. Moja žena je fakat do, jako, jako rijetko dobra osoba. Kvalitetna osoba. Poštena osoba, lojalna osoba, dobra osoba. Ona je moj moralni safety zone. Znaš, kad zabrazdim, onda me ona kaže, Asime, ne kažem još pravo. Uh -huh. A klinci, na koga su? E, sin na mamu, a kćeri na mene. To, <laughs> to je grozno. Ono karakterno, skroz. E -h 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 -h. I to je grozna kombinacija. Mala je... A on ti je mm, on Buda. Moj sin ti je Buda. On je rođen star. Ozbiljno, on je baš rođen ne? Je... Znači stara duša. Da, on je tak... Kako to pokaže? Pa, recimo, jedanput smo bili na braću u Splitskoj i... i, i... Ima dole pizzerija što drži moj friend i gužba je bila vamo tamo, ja sam ručio neku picu. Mi ja je rekao, Asi me molim te, užasno mi je, grojna, na, na. Mi smo prijatelji, mogu pričati kad 10 minuta, znaš, imam tu neke, ja je rekao, možda, naravno. Hajde, sjedni, popi nešto. Dok sam s dogovarao, neka gospođa je došla do mene, 70-80 godina. I rekao, a, la, mladiću, ovo vaš mali je. Ajme, a ja će vam slatko dite, ima pet, pet godina. Će vam slatko dite, ja bi ja mogla njemu platiti sok, ja isto čekam picu, može, gospođu On si joj s tom ženom, moj sin. Ja sam sjedio s drugim stolom, sa frendojima dole, s braća. Jednu 15 minuta nakon toga sam samo čuo ženu kao a jeven ti mater mali tebi ko te napravi a ono nisi normalan i okrenula sam i rekla slušajte gospodine ja imam puno godina ali ovo dite stari od mene ono materi si doma dociraj mali a ne meni i Mali filozof. I što ti rekao kaj si ti napravio ženi dino si normalan? Žena otišla ljuta ne? A on meni pa ne tata ona ti meni neke spike, mladost, ovo ono, ja sam njoj objasnio da to nije tako, da ona ima previše godina tako razmišlja, da je to u stvari sramotno. I ona ti sav tak ispravan, užasno. I ona, idemo doma, neko to radi, sramotiš me okolo, pa moj si sin, isto tako. A slatko. Recimo, molim te, kad stigneš skijat, plivat, ronit, odnosno, sad sam malo pretjerala. Penjac skijat, veslat, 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 veslat i veslat. Pa kad veslaš? kad god stignem, skoro svaki dan. Evo sad ovaj tjedan ne, prvi put da ove godine neću provesti cijeli tjedan veslajući, zato što imam dosta posla po Zagrebu. Ne to stvari svaki slobodan trenutak koristim da pobjegnem na mrežnicu. Ako ne stignem pobići na mrežnicu... Imaš kuću tamo. Da, ja. Super. Ako ne stignem pobići, i živim u većinu vremena tamo. Ako ne stignem pobići na mrežnicu, onda bi odletio tu u napenjanje u Hive, čega više nema zbog korona, a sad ima skijanje, pa onda kako ne, ne mogu stići na mrežnicu, a hive ne radi, onda odem skijat. A skijaš uh, ski, uh, skijam u lijeci, cijeli, Skijam da? cijeli život, ali nisam dugo skio. Dugo, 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 dugo Ja sam na skijanju ostao bez lezene i onda sam presto skijat. <laughs> ali sam se sad opet vratio zato što mi jako mi fali neki fizički sport sad kad sam u Zagrebu. Koji je najbolji osjećao skijanju? Kad skinem pance. Kad skinem pance nakon cijelog dana. Kad me cijelo tijelo i dušao boli, skinem pance znam da sam se dobro izmučio taj dan. I slatko zaspeš. Da. Ja imam užasno puno previše energije ovo zvuči. grozno zvuču. imam puno previše energije. A, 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 pa je moram negdje ispucati. Shvatio sam da mi sportovi jako dobro dođu. Kriza srednjih godina, u stvari, da se ti ja ne lažem. Ali umjesto kladionice, mlade ljubavnice sportskog auta, <laughs> ja kupujem sportsku Ma dobro, sportsku čekaj još 10 godina za krizu srednjih godina, nemoj pretjeći. Ali nije, bo skoro mi 40 imam ja godinu. Pa što to nije blizu 50? A nije, to se pomakao sad, 40 kao Ma kreć. to ti si sad pomakao. Pa dobro, ja sam star čovjek. Stara duša, ali zabavna duša. Uh, pitanje za kraj, evo sad, šta radiš trenutno, kažeš da nosiš neku periku na setu? Da, snimamo, snimili smo jednu seriju, a stvarno ne smijem o njoj pričati jer sam baš vezan ugovorom o tajnosti, ali mogu reći da će to biti uh, nešto što nikad prije nije viđeno. Ja ne znam, što bih ti rekao, nisam nikad, nikad u životu takav projekt radio. Uh, jako je, over the top. Komedija ili? Da, jako, ali baš i jako over the top. Moram priznat da sam bio malo, Uf, pa kak ćemo mi sad ovo, pa ovo, ubit će nas neko, ovo je toliko tumač svega. Čak i za mene koji jako volim biti tumač, recimo. Um, ali onda smo kroz rad shvatili da je... Uh, ispričujem jednu anegdotu. Kolega ja glumimo, evo ovo s njim reći. Valjda me neće ubit niko. Kolega ja glumimo neke likove. I ti likovi su... svi su likovi u tome jako šarine, ali ovi su baš... Svi su ovdje to ovi su još nivo iznad njih ostali. I tako snimamo mi dva, tri dana i on meni kaže, joj, simo, sad nije malo previše. Ja govorim, ne znam, stari, malo je, rubno smo, znaš, da smo baš rubno. Ono, je sve karikatura, ali ovo je rubno da pređe i karikaturu. I on meni govori, ja ne znam da li to... Pa kako sad ne možemo vratiti scene, pa kako ćemo uopće opravdati kao glumci, jer je to baš i tumač. Ja govorim, pa ne znam, možda možemo razgovarati da malo to ublažimo s produkcijom, s režijom, ne znam ni ja mislim imamo cijelu rastu kako to smirit i ajmo popit kavu u jedan lokalni kafić ajmo popit kavu pa dogovaraj dalje za te scene Uđemo u kafić a za šankom sjede dva tipa oni su bučeni kod nas dvojica identično i shvatimo da su oni pravi ovo što mi glumimo u tom lokalnom selu ti kao nekakvi a, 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 komunalni radnici shvatimo da, su, da smo to nas dvojica ali oni su na šampu polijani i diže se prvi i govori... I, i pokazuje na televizor. Na televizoru sam ja pukla da pukla. I govori... Ja I ovaj drugi... A ovaj drugi, iz, on, ovaj se usto, on može pričat, a ovaj drugi sjedi na šanku i on je... I on pokušava nešto, ali ne ide. I sad ovaj prvi, sad ćemo prijatelja, da on mene sa svojim prijateljima, dolazi treći koji je još luđi od ove dvojice. I ovaj kolega, ja se gledamo i shvatimo, ne da nismo pretjerali, glumeći, nego imamo još prostora otići. Jer su originalni luđi od nas u kadru. Genijalno. Ono, to, to, toliko nas je život anulirao. Znaš, kad misliš da si puno previše onda letiš na sebe pravo, lika koji glumiš, i shvatiš da, da to što je napisano u scenariju nije ni pola toga kako to stvarno izgleda. Kako to stvarno izgleda. I tako da, Super. poštovani publikume, Evo, ne, primer, znam, kamera, pogledaj tu. ne znam što bi vam rekao, poštovana publiko, bit će jako, jako ludo i nećete me prepoznat. Zvaćemo te ponovno, bar ćemo raditi intervju koji je za story i nadam se da će publika prepoznato i sigurno ćemo te gledati i puno sreće dalje. Joj, hvala ti, draga, hvala vam svima, hvala što ste me zvali i svim zlikovcima ovoga svijeta. Bio je sa nama danas zanimljivi, simpatični, karizmatični glumac i komičar Asim Ugljen. Nadam se da ste uživali. Evo, mi smo imali priliku imati nekakvu fiktivnu, e, zamišljenu e, scenu seksa, tako da je to bilo sve skupa ovaj, jako e, suludo smiješno, ali sigurno ćete se i vi zabaviti i čuti još to šta od našeg dragog gosta. Za drugi put, eto, Stisnite da vam se sviđa, pretplatite se, a mi se vidimo ponovno.